naši mladi itekako su socijalno osjetljivi, vole pomagati drugima i pomažu. Gledate Indeks. Na početku sam samo htio i vidjeti kako to zapravo izgleda i htio sam pomoći ljudima ako mogu već, a mogao sam. I zbog toga sam otišao u Bapsku i sad, nakon kad sam otišao u Bapsku, to je postalo drugačije jer sam vidio na što to sve liči i kako to stvarno izgleda, jer u Bapskoj sam bio 3 dana i u ta 3 dana sam vidio vjerojatno najgore stvari koje sam vidio u životu, jer ljudi su hodali praktički polugoli u kratkim rukavima i kratkim hlačama, bilo je možda 5 stupnja, padala je kiša, bili su toliko umorni da su jedva hodali i jednostavno kad sam to vidio htio sam samo pomagati još više i više i svaki put kad sam išao na teren sam imao još čvršću želju da pomognem, jer to su druga ljudska bića u nevolji, a kad je ljudsko biće u nevolji treba mu pomoć bez obzira na to od kud je. I najčešći komentar svih je: još si tu. Ma da, krenuo sam u 12, ne, ali 10 na večer, ali onda kreneš pa još samo ovo, pa samo ovo, pa samo ovo, pa samo ono i u principu svi ostanu duplo duže nego što su mislili da će ostati. Ne. Meni je tu sin koji ima 15 godina, koji ima školu i koji jednostavno ne želi ići doma. Ne. Ja ga sad moram otfurati jer to je... Kad jednom to doživite, osjetite zapravo, kad shvatite koliko su ti ljudi bespomoćni bez vas, kako da ih ostavite? Oni su ljudi koji su zapravo i slični nama, nisu oni ništa posebno drugačiji. Kad sam s njima razgovarao, a bilo je prilika, nisam ih gnjavio s time sad od kud su došli, zašto bježe, jer to znam, to svi znaju. Oni ne bježe sigurno zato što im je lijepo bježe, zato što im bombe padaju nad glavom ili zato što su nevjerojatno siromašni i žive u groznim uvjetima. Nego sam razgovarao, pogotovo sa Sirijcima i s drugima sam uspio, o temama tipa muzika, poezija, stvari koje zanimaju i nas i koje njih zanimaju, koje su lijepe, kojima se oni bave u krajnjoj liniji. To je Sirija pogotovo je bila prije ovog rata nevjerojatno razvijena zemlja. Nama kroz državu prolaze liječnici, prolaze kompjuteraši, dizajneri, profesori. Da, prolaze i šoferi i svakakve zanimanja i sve. Mi damo stare tenisice, kutiju konzervu ribica i maršemo ju. Mislim da ih treba pustiti u Europu, i njih i ljude iz drugih država, jer oni, ako ih se pusti i ako ih se ne baca u geta, nego ako ih se normalno raspodijeli, da oni će naučiti jezik, oni će se obrazovati, oni će postati najnormalniji članovi, funkcionirajući članovi našeg društva i od multikulturalnosti možemo samo profitirati. Ti zapravo imaš sreću s tvojim roditeljima koji su pokrenuli ovu inicijativu. Da li to oni podržavaju u tvom volontiranju? Pa da, mislim na početku baš isto nisu bili sretni jer kao to je teško, pa njima je to okej. Htio sam ići ili u Grčku ili u Makedoniju, jer sad se u Hrvatskoj zapravo nema Bog zna što zaraditi, jer Slavonski Brod je manje više dobro uređen, na granicama više nema nekih problema, pa bih htio ići negdje gdje problem stvarno postoji da probam tamo pomoć, tipa, ne znam, Preševo i Domeni ili Lezovac, tako nekako. I kako ti roditelji gledaju na to? Pa, baš nisu osobno, mislim, rekli su da kao ako bi išao netko kog poznaju dolje, da bi onda mogao ići, a samog bi slati dolje da to je nemoguće, jer nisam ni punoljetan.